obiteljima i roditelja. Jer škola je škola, ne može škola zamijeniti obitelj i dom. Evo, Marin, sa velikim nastavnim iskustvom u školi će vam... Lijep pozdrav svima, pa samo kratko. Dakle, ja mislim da su tu dvije ključne stvari. Ne može se raditi reforma bez učitelja. Ministar Fuchs do jučer, ne znam da li se danas, nije se sreo ni s jednim sindikatom učitelja i nije razgovarao s učiteljima. Ne možete ulaziti u reformu da učitelji čitaju reforme iz tiska, iz medija. Što bi učitelji trebali? Zamislite da vi radite neki posao i sad vaš poslodavac i vi čitate negdje, a nitko s vama nije razgovarao. Dakle, to je podcjenjivački odnos prema učiteljima i to nije dobro. I ne može se ulaziti u reformu bez suglasnosti roditelja. Dakle, mi držimo da je vrlo bitno da roditeljske vijeće budu uključene u raspravu i da oni kažu slažu li se ne slažu s neke reforme. Toliko za sljedeće pitanje. Smjer pedagogija filozofski fakultet, pa evo studenti, jedno, dva pitanja, još jedno pitanje pa možemo onda nastaviti dalje.